međudržavno posvojenje. S obzirom da je ova tema prisutna u medijima javnosti, dakle već sada drugi tjedan, želim s vama podijeliti nekoliko informacija i još jedanput podsjetiti da je Republika Hrvatska, dakle potpisnica Haške konvencije 2014. upravo želeći da sam čin posvojenja bude najtransparentniji i u najboljem interesu djeteta. Haška konvencija vrlo jasno kaže da je interes, dakle, djeteta koji je bez odgovarajuće ili roditeljske skrbi treba na sve moguće načine biti zadržan u obiteljskom okruženju, nešto najsličnije tome. Ukoliko to nije moguće, onda se preporuča svim zemljama članicama Haške konvencije da dijete bez odgovarajuće roditeljske skrbi treba ostati u svojoj državi rođenja. Tek ako to nije moguće i iznimno je u, dakle, interesu djeteta, možemo razgovarati, dakle, o međudržavnom posvojenju. S obzirom na naš postojeći zakonski okvir i na sve što Ministarstvo rada čini po pitanju unapređenja sustava posvojenja ovdje u Hrvatskoj, mi možemo reći da naše povjerenstvo za praćenje i analizu djece na smještaju, koji svaki tjedan u suradnji sa svim domovima koji pružaju usluge smještaja djece bez odgovarajuće roditeljske skrbi, ima rezultate. Mi smo 2022. godinu završili, dakle, sa povećanjem zasnovanih posvojenja 25% više u odnosu na rekordnu 2021. godinu. Dakle, danas znamo da je 190 zasnovanih posvojenja u 2022. godini i nekakve teze da je u Hrvatskoj nemoguće posvojiti ili da taj postupak iznimno dugo traje, dakle, demantiraju brojke. U prošloj godini, dakle, 2022. godini, u godini dana zasnovano je 51% posvojenja. U roku od 3 godine 82%, dakle, svih posvojenja koji su se dogodili u 2022. godini. S obzirom da smo svjesni da imamo pravni propust, odnosno nejasnu pravnu situaciju oko međudržavnog posvojenja, a na temelju preporuke Vrhovnog suda u Republici Hrvatskoj, dogovor je i danas nakon užeg kabineta vlade da će Ministarstvo rada u suradnji sa Ministarstvom pravosuđa i uprave, dakle, krenuti u proceduru jasnijeg zakonskog okvira, barem što se tiče, dakle, međudržavnog posvojenja, smatrajući da, dakle, posvojenje unutar Republici Hrvatskoj je dobro regulirano. S obzirom na činjenicu da je 8 hrvatskih državljana pritvoreno u zambijskom zatvoru zbog, sami znate, dakle, kojih sumnji, mi smo u suradnji sa ostalim resorima detektirali da u Hrvatskoj postoji još nekolicina, dakle, parova koji su također ishodili sudske odluke iz Konga o posvojenju djece. Svi ti parovi koji nisu još otišli po djecu za čije, dakle, sudske odluke postoje o posvojenju, kontaktirali su, dakle, predstavnici Centara za socijalnu skrb, odnosno od 1.1. Hrvatskog zavoda za socijalni rad, koji ih je uputio sa svim poznatim informacijama o sumnjama zbog kojih je pritvoreno ovih 8 hrvatskih državljana i, naravno, uputili ih da provjere legalnost svih tih odluka koje imaju o posvojenju djece iz Demokratske Republike Kongo.